pomolimo se. Gospodine, daj da ova pričest zapali ona na ogan ljubavi, kojim se sveta Terezija tebi posvetila da izvoli spasenje svim ljudima po Kristu, Gospodinu našem. Na kraju čestitamo roditeljima Krumovina godini na ovom velikom činu. Danas su Lara i Domina postali djeca Božija, postali su članovi naše crkve. Vidimo roditeljstvo mladi, nadam se da ćemo se vidjeti još vjerojatno prigodom. Sad ćemo nakon sve te misle se ovdje usikati jednom, a poslije dođite u ured da upišemo djecu u maticu krštenih. A ovdje ostali služite da je jedna misla koja je povedeta u ovom slavu. Danas je i prvi listopada, mjesec koji je poseban način posvećen blaženoj djeci Mariji. Pa ovom mjesecu je na poseban način nastojimo svojim obiteljima moliti Kunicu, jer Kunica je savršeno evanđelje. U svakoj svetoj Kunici zazivamo pomoć i zagrad blaženoj djeci Marije, a u isto vrijeme razmatramo tajstva iz Isusova života. I postava razmišljanja, i postava tajstva, postajemo bliži Isusu i ljubimo ga više. Gospodin s vama, primite glave da primite svečani blagoslov. Gospodine Bože sveugući, po svome sinu rođenom od djevice Marije, ti veseliš kršćanske majke nadom večnog života, što zasija njegovoj djeci. Udovoljstvo se blagosloviti majke ove djece. One ti sada zahvaljuju za darovanu čest. Daj da ti zajedno s njima zahvaljuju bez prestanca u Kristu Isusu, Gospodinu našem. Gospodine Bože sveugući, ti zemaljski život nebeski daješ izvorima. Udovoljstvo se blagosloviti očeve ove djece. Daj da zajedno sa svojim suprugama, priječju i primjerom, budu u svojoj djeci prvi svjedoci vjere u Kristu Isusu, Gospodinu našem. Gospodine Bože sve moguće, ti si nas izvode i duha svetoga mnog